Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča. Pacijent kod doktora traži zvjezdice. Dobar dan, doktorice. Dobar dan. Kako ste? To ja vas moram pitati. I kako ste? Samo trebam tablete. A koje? Pa one u plavoj kutiji sa zvijezdicama. A koje su boje tablete? Pa bijele. Ja nemam vašu kutiju i ne vidim zvjezdice. Sve tablete su bijele boje. Izmjerit ću vam tlak i pregledat ću vas. A kad dođete kući, pročitajte sa kutijice kako se zovu tablete i naručite si ih na sekretaricu. Pacijent izlazi iz ordinacije i ja se sjetim pitati: a čemu služe tablete? Pa za spavanje. Uključi mi se crvena lampica. Dormirin, tablete za spavanje. I kažem pacijentu: to vam nisam ja pisala, već ste sami kupili u apoteci, a zovu se Dormirin, tablete za spavanje. I pitam: a imaju li i mjesec sa zvijezdicama na kutijici? Imaju, doktorice, ali kad zaspim vidim samo zvjezdice. Do sljedećeg susreta. Bok.